Hrvatska ide na prijevremene izbore, objavila je predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Sabor će o datumu odlučiti u ponedjeljak. Izglasavanjem na povjerenja Tihomiru Oreškoviću teče rok od 30 dana za formiranje nove vlade. Nikome nije uvjerio da ima 76 potpisa potrebnih za sastavljanje nove vlade, izjavila je hrvatska predsjednica nakon konsultacija sa poslaničkim klubovima. Natpolovična većina izjasnila se za raspisivanje prijevremenih izbora i raspuštanje parlamenta. Želim vas izvijestiti kako su gotovo svi predstavnici parlamentarnih stranaka izrazili želju da se izbori održe početkom rujna. Šef HDZ-a ne priznaje poraz. Neki se kaže nisu držali dogovora. Spreman je za izbore, iako smatra, dolaze u nezgodnom trenutku. Nama su izbori najneprihvatljiviji zbog gubljenja vremena i troškova. Naravno, prihvatit ćemo ako to bude neminovnost. Ne osjećam ovo kao pobjedu, kaže šef SDP-a. Presudno će biti ono za šta se odluči MOST. O datumu izbora odlučuje predsjednica. Mi smo rekli da smatramo da je 4. rujna najrazumniji datum, kad već ne može ranije. Ne? Prema nezvaničnim informacijama, postignut je načelni dogovor SDP-a i MOST-a da Sabor bude raspušten 15. jula. S obzirom na rokove, izbori bi najranije mogli biti održani 24. avgusta, a najkasnije 11. septembra.